Dobar večer, dragi gledatelji i drage gledateljice. Ja sam Zorana Kujundžić, a vi pratite vijesti emisije Cenzura. Informacijski centar Europske unije pokrenuo je ovoga tjedna novu aktivnost pod nazivom Osvojite knjigu tjedna. Aktivnost je pokrenuta s ciljem informiranja zainteresirane javnosti o EU temama, te kako bi posjetiteljima web stranice delegacije i Facebook stranice Informacijskog centra Europske unije omogućila da svojim znanjem osvoje knjige vezane uz EU tematiku. Knjige će zadovoljiti širok raspon interesa i ukusa. Ponuđeni naslovi kretat će se od stručne literature o Europskoj uniji do primjerice romana koji je osvojio nagradu Europske unije za književnost. U igri znanja mogu sudjelovati svi hrvatski državljani na način da na web stranicama delegacije odgovore na postavljeno pitanje i upišu potrebne podatke. Svi točni odgovori ulaze u generator nasumičnih brojeva kojima se bira pobjednik. Knjiga tjedna, njezin kratki opis i pitanje na koje je potrebno odgovoriti objavljivat će se svakog ponedjeljka do 15 sati na stranicama delegacije Europske unije u Hrvatskoj. 25. studenog na Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama počela je svjetska kampanja pod nazivom 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. Kampanja traje do 10. prosinca, Međunarodnog dana ljudskih prava. 25. studenog izabran je u znak sjećanja na sestre Mirabel koje je brutalno dao ubiti diktator Rafael Trujillo u Dominikanskoj republici 1960. godine. Sestre Mirabel su djelovale kao političke aktivistice u Dominikanskoj republici i postale vidljivim simbolom otpora diktatorskom režimu. 1999. godine Ujedinjeni narodi službeno su potvrdili 25. studeni kao Međunarodni dan eliminacije nasilja nad ženama. Prema službenim podacima MUP-a, svake godine u Hrvatskoj biva prijavljeno između 11 i 17 tisuća počinitelja nasilja u obitelji, a žene su žrtve u prosječno 70% slučajeva. Od 2001. godine ubijene su 204 žene unutar obitelji, a čak njih 138 od strane svojih partnera. U Hrvatskoj je svakih 15 minuta jedna žena fizički zlostavljana. Svaki oblik nasilja neprihvatljiv je i treba ga prijaviti. Nemojte čekati. Radio emisiju Eurolink u produkciji Cenzure Plus pratite svakog četvrtka na Radio Splitu u 18:40, a informirati se možete i putem web stranice na www.cenzura.hr. Vijesti su pripremljene uz potporu Europske unije u sklopu projekta Informiraj se i odluči, financiranog kroz program IPA Info 2010. Sadržaj vijesti i odgovornosti Udruge za promicanje ljudskih prava i medijskih sloboda Cenzura Plus te ne odražava nužno gledišta Europske unije. Jednaki u različitosti. Stop diskriminaciji. U Hrvatskoj je na snazi Zakon o suzbijanju diskriminacije. Područje rada samo je jedno od područja u kojima je diskriminacija zabranjena. Potražite zaštitu. Obratite se pučkom pravobranitelju. Robert Kajušić šutio je 11 sekundi. Točno toliko godina Robert čeka priznanje svoje patnje. On je civilna žrtva mina. Stradali od mina imaju pravo na rehabilitaciju, reintegraciju i psihosocijalnu potporu te zaslužuju priznavanje svoje patnje u društvu. Žrtve su predugo čekale.
Grad Trogir po treći put organizira konferenciju zajedno sa svojim gradovima prijateljima iz Europe. Ove godine, povodom Evropske godine aktivnog starenja i međugeneracijske solidarnosti, upravo je ova tema bila na dnevnom redu. Imali smo dakle goste iz Njemačke, iz Mađarske, zatim iz Makedonije i iz drugih evropskih zemalja. Mogu vas odmah prekinuti pa pitati, evo, bilo je znači gostiju sa zapada, sa istoka. Sigurno zaista postoje razlike, znači i o brizi društva, o načinu na koji ljudi stare i na koji se zapravo mogu uključiti u društvo. Kakva ste iskustva čuli? I sa zapada i sa istoka, evo, možda je interesantno. Da, upravo je to bilo interesantno slušati na koji način se pristupa dakle starijim generacijama, onih preko 60-65 godina, i na koji način se taj ljudski potencijal, koji je nažalost, pa evo i u razvijenijim zemljama, isto neiskorišten u dovoljnoj mjeri, da se tako izrazim, ali u svakom slučaju, imajući u vidu ne samo stručno i životno iskustvo koje ljudi naravno nose sa godinama, ono što je jednako važno je dakle da oni i sa svojim radnim potencijalom mogu pomoći u ovoj situaciji, a posebno u volontiranju, u poboljšanju općeg zdravlja, dakle i nacije. Dakle, i u tom smislu je i konferencija imala nekoliko ciljeva, a to je dakle da se izmijeni ta dobra praksa i iskustva, pa recimo primjerice u mađarskim gradovima, evo i Budimpešti, u manjim gradovima kao što su Hajdúbeszermény, to je isto grad prijatelj Trogira, postoje vijeća, seniorska vijeća recimo pri gradskim upravama koja savjetuju dakle aktualne nositelje vlasti o tome što bi bilo dobro napraviti u raznim domenima. Evo, to je možda jedan prigoda da se i to, taj model, kao što postoje vijeće mladi, da bude i vijeće starijih. How is the policy toward elderly people implemented in your town or in your country? You can give me just a short overview on the local level and also on the national level. Én köszönöm szépen a kérdést, mert én úgy gondolom, hogy Hajdúbeszermény városában igen intenzív odafigyeléssel dolgozik az önkormányzat, ugyanis az országban működik egy idősügyi tanács. Az idősügyi tanács munkája jogszabályban van leírva, és ez alapján Hajdúbeszörményben 2004-ben létrehoztunk egy szintén egy városi idősügyi tanácsot. Most átadom, hogy le tudja fordítani. Yes. Én is még folytatnám. Tehát ez azért nagyon fontos, mert az országban először Hajdúbeszörményben jött létre a városi idősügyi tanács, és azóta is nagyon aktívan működik. Hozzátenném még azt, hogy 2005-ben elnyertük az idős barát önkormányzat díjat is. Ez egy országos díj. How do you include elderly people or councils in policy making at local level, and which methodology do you use to do that, some kind of focus groups or meetings with them? Igen.
Már maga ez az idősügyi tanács is egy fórum, egy lehetőség erre. Gyakorlatilag ez idős emberekből áll. Én vagyok egyedül, aki nem vagyok időskorú, és a titkári feladatokat végzem, tehát koordinálom ennek a tanácsnak a munkáját. Ezen kívül nagyon sok civil szervezet működik Hadőböszörmény városában. Olyan 50, tehát 32 ezer a lakosság, körülbelül 6 ezer fő nyugdíjas van, és körülbelül 50 civil szervezetben tudnak ezek a nyugdíjasaink tevékenykedni. Also, can you just, if you didn't mention already, short, give me summary of your presentation that you talked about it these 2 days during the conference in Trogir, maybe to highlight some good practice that can be used here in Croatia about the status of elderly people here and your experiences. And if you discussed already during the conference, what are the plans for future cooperation? Igen, tulajdonképpen ennek az idősügyi tanácsnak a munkáját kívántuk bemutatni, és az eredményeinket hoztuk. Nagyon sok, az imént kérdezte, hogy milyen eszközöket használunk. Egyet-kettőt azért hadd említsek, tehát az időseket bevonjuk az őket érintő városi jogszabályalkotásnak az előkészítésébe. Ugye a jogszabályokat, a határozatokat, rendeleteket a képviselőtestület hozza, de az előkészítésekbe bevonjuk ezeket az idős embereket. Ez is például egy olyan eszköz, amivel tudunk élni az idősek életének az alakításában a városban, és ehhez hasonló példákat hoztunk az előadásra, a konferenciára. Hogy mit tudunk hasznosítani belőle, már meg is beszéltük, hiszen most november végén lesz egy gerontológiai konferencia, ami szintén egy sorozat, már sokadik konferencia a közelünkben, Hajdúböszörmény város közelében, és ott fogunk egy előadást alkotni azokról a jó gyakorlatokról, amit itt tanultunk, és visszük haza magunkkal. Sigurno da učešće starih ljudi u volonterskom radu ili u profesionalnom radu nakon umirovljenja ili određenog starosne dobi ovisi o potencijalima i mogućnostima, ali i tradicijama određenih društvenih sredina. Dakle, ciljevi su upravo evropske politike, dakle, da se omogući onima koji bilo da imaju potrebu, bilo onima koji mogu kažem svojim stručnim ili drugim kapacitetom pomoći da se kvalitetnije radi, dakle da se savjetuje, da se to i na odgovarajući način što jednostavnije omogući. Posebno je značajna uloga starih generacija u očuvanju vrijednosti temeljnih jedinica društva, dakle obitelji kao takove, i u tom smislu su recimo evo prijatelji iz gradova recimo iz Ohrida posebno apostrofirali činjenicu da se taj rekao bih sociološki aspekt koje starije osobe imaju u odnosu na održavanje obiteljskih vrijednosti mora na određen način evo, valorizirati i u okviru ovakvih širih razmjena iskustava, i to je jako dobro prihvaćeno. Naime, svjedoci smo da je individualizacija i raspad obitelji nešto što prati ovaj razvojni trend na zapadu, ali s druge strane se u sredinama koje vode brigu o tome ukazuje na značaj uloge starih osoba kao onih koji mogu pomoći da se dakle, obitelj razvija u jednom smislu u kojem bi ona očuvala svoju društvenu funkciju, dakle ne samo reproduktivnu nego i kulturološku, a u ovom kontekstu omogućavanja jače socijalne inkluzije da i stari ljudi dakle pomognu da budu stvari i oni sastavni kao aktivni članovi društva. Gdje su žene danas i na koji način, osim naravno pomoći obitelji, što je ono tradicionalna uloga, gdje se danas žene, zapravo starije žene, mogu uključiti i kolika je briga društva o njihovim problemima? Kao što znate,
Ako govorimo o Hrvatskoj, dakle, moramo reći dakle, da mi pratimo određene trendove koji jesu prisutni u Europskoj uniji u smislu formi ili mogućnosti za angažiranje dakle, pojedinaca, pa samim tim i žena. Jeli, znamo da u Hrvatskoj je civilno društvo na jedan način, rekao bih, u kvantitativnom smislu relativno bogato, dakle brojem udruga, područjima kojima se bavi i tako dalje. Ono što nedostaje, pa između ostalog, dakle i udruga koje se bave dakle, nekim pitanjima, uvjetno ženskim ili pitanjima, aktivnostima gdje su žene više angažirane. Međutim, ono što je potrebno jest i određena, rekao bih, sinergija tih aktivnosti. Naime, često puta se događa da pojedinci, dakle, žene, pa i tako dalje, jeli, rade izuzetno korisne stvari, jeli, ne samo na individualnoj razini, nego i u određenim grupama i tako dalje, a o tome se ne zna dovoljno. Dakle, ono što je potrebno je omogućiti, dakle, i informaciju o tome što i na koji način se sve mogu stvari povoljnije ili kvalitetnije postavljati. I u tom smislu je velika, velika zadaća ne samo dakle, političke strukture, jasno, ne samo i medija, nego i na razini osobnih angažmana, naprosto da takve informacije dođu. Jedan od recimo slogana ove godine aktivnog starenja i to da moramo postati svjesni toga što dakle, taj dio populacije, stari dio populacije može doprinijeti upravo za boljitak našeg društva. Recite mi, što su ljudi koji su danas govorili na konferenciji, što kažu zapravo, kakva budućnost uopće čeka starije generacije i na istoku i na zapadu Europe? Točno ovo što ste rekli, dakle, ili barem ono što se u dominantno može zapaziti, dakle, da je taj stereotip, recimo, zadovoljnog para u zrelim godinama ili kao turista ili kao učesnika nekakvih skupova, nešto što je uobičajeno. Kod nas, rekao bih da mi idemo možda u tom pravcu, ali naravno da je potrebno učiniti mnogo toga, dakle, da se dođe do jedne faze u kojoj bi dakle, godine, zrele godine življenja bile, ono što se kaže, jedan opuštajući, relaksirajući dio života, jer očito da jesmo u situaciji kada zaista svi na određen način moraju i promijeniti svoj način rada, jer očito rezultati koje viđamo ili koje osjećamo nisu u tolikoj mjeri recimo uspješni da bismo s tim trebali biti zadovoljni. Ova konferencija jest evo jedan segment u kojem također ima mnogo stvari gdje se može stvari unaprijediti, ne samo po pitanju zdravlja i recimo jače socijalne uključenosti starijih ljudi, već se to odnosi na sve segmente društvenog života, počevši od javnog transporta, od odnosa prema starijima, a tu su dakle i brojne udruge koje moraju u svojim segmentima uzeti u obzir ovaj dio populacije. Da se bojim svitanja i
Can you please tell me something about policy for active aging in your city, Prague, and the models that you implement? In Prague 5, we try to work very closely with non-profit organizations that work with elderly and who promote some programs for active aging and intergenerational solidarity. We try to involve those non-profit organizations and to invite them for our community planning, where we create strategies for the future in the field of taking care of the elderly and also handicapped citizens. Two activities I would like to mention that we opened recently is the so-called Police Academy, where we work very closely with the Metropolitan Police of Prague. The people from the police department, they try to educate senior citizens how to protect themselves against the crimes of against the violent crimes. And another example is our support of non-profit organization Hestia. Hestia was presented here in Trogir during the conference about volunteering in May 2011. And Hestia currently opened a new program called 3G, which connects the handicapped children and active seniors, where the active seniors, they can become sort of a grandfather, grandmother for these disadvantaged children, and they can spend some free time with them. Great. You said that you have opened some finances toward civil society organizations, and also you include them in your planning and forming shaping policies regarding elderly people. Can you tell me something more about that? How many organizations are active in that field, or how many in percentages of your budget is financing programs towards elderly people? So non-profit organizations, they can get finance through Prague 5 municipality through sort of a grant program where they apply to get grants. Also some organizations we finance directly from our budget. We spend about 7% of our budget for the support of non-profit organizations. Another option, how can we support non-profit organizations, is through lower rents in the of where they can rent offices or houses. We provide them with lower rents, and that's also another form of the financial support. Yeah, and that's a really great model that we in Croatia have to think about that and implementing, and you mentioned it in your presentation during the conference here. Thank you. Thank you. Kao što ste vidjeli, čini mi se da je ovako jedna ljudska, građanska atmosfera i to mi je drago, osobito što se to događa upravo u sred staroga grada, zaštićenog UNESCO-ovog, u tvrđavi Kamerlengo, zapravo onda gdje Trogir jest ono što je njegova bit. Moram reći isto tako da je grad Trogira jedan od rijetkih u Splitsko-dalmatinskoj županiji koji uspjeva povući sredstva ispred pristupnih fondova Evropske unije. Čini mi se da je ovo već treću godinu za redom da organizirate konferencije različite tematike. Kako to zapravo uspijevate kada se općenito zna da Splitsko-dalmatinska županija, pa i grad Split, znači i ostali gradovi u županiji, su upravo dosta slabi, čini mi se, na začelju u Hrvatskoj?
A gledajte, bilo bi licemjerno s moje strane, ja sad pričam o županiji i o drugim gradovima, ali što se mene tiče i što se tiče tima koji to radi u gradu Trogiru i zajedno sa mnom, ili ja zajedno s njima kako god hoćete, zapravo je to cijela jedna ekipa ljudi koji su započeli s tim radom onog trenutka kad smo preuzeli grad Trogir. Grad Trogir je sam po sebi tad bio slučaj, nije bilo projekata, nije bilo ničega. Čak nije bilo ni prijatelja, možda jedan potpisan i jedan istekao ugovor. Sad imamo jako puno potpisanih ugovora o partnerstvu, prijateljstvu i suradnji kroz nekih 16 do 18 država, što u Europi, što u prekograničnoj suradnji. A što se tiče samih projekata, naravno, mi smo postali svjesni da su europski fondovi ono što nam može pomoći. Dakle, oni nisu u konačnosti sami po sebi naš cilj, nego sredstvo da dođemo do onog što nama treba, to je gospodarski rast i radna mjesta, znate. A osim toga i razvoj civilnog društva, odnosno razvoj našeg grada u onom građanskom smislu. S te osnove smo zapravo odradili i napravili već 3 konferencije koje su onako jako bitne, a to je konferencija o volonterizmu, to je konferencija o zaštiti kulturne baštine, to je bilo lani, i isto tako evo sada konferencija o aktivnom starenju i međugeneracijskoj solidarnosti. Dakle, podizanje svijesti o tome kako i na koji način mogu generacije između sebe aktivno pomagati jedna drugoj i biti uključeni u civilno društvo. Trogir je mali grad, ali ja vas zaista moram pohvaliti. To su tako nekako jako zgodne i jako dobre i korisne društvene teme. Recite, kako vaši sugrađani reagiraju na to? Pa gledajte, obzirom da, kao što ste i sami rekli, to do sad nije bila navika u našem društvu, pa i u ovom gradu to nije bila navika, ali već je postala, znate. Ljudi su se navikli, sad već ljudi, građani našega grada, oni koji zapravo i čine i tvore ovaj grad, osim ljepota kulturne baštine, oni čine ovaj grad. Ni gradonačelnik, ni gradsko vijeće, nego zapravo građani. Da bi postali građani, znate, oni postaju i dijelom onoga što se događa, dijelom događaja shvaćajući ga. Sad je već normalno ove godine ono što se lani dogodilo prvi put. Prije toga nije bilo u tvrđavi Kamerlengu, ali je već bilo 7-8 gradova prijatelja, znate. Oni vam stvaraju jednu mrežu spoznaje, mogućnosti, komunikacije, informacije i svega onoga što vam je potrebno danas na tržištu da biste mogli funkcionirati. To su ljudi spoznali, to ljudi vide. Ljudi zapravo vide kad se nešto radi. Čak im nije teško ni podnijeti, po mom osobnom malom mišljenju ljudskom, da i kad se nešto sporo događa i radi, ali bitno da se okreće, da se ide prema naprijed, da se otvaramo prema van i da od toga ima nekakve koristi. Nekakve koristi upravo u tom smislu kad radimo nešto za opće dobro. Uostalom, to je jedna od temeljnih postavki, raditi za opće dobro, ono što možemo dati svome gradu, što možemo dati svojoj državi, što možemo zapravo učiniti za svakog člana zajednice koji, znate, ne mora biti jednako sretan, ima ih koji su i nesretni, znate. Vi ste na čelu grada Trogira, recite mi koji su trenutno zapravo najveći problemi u gradu? Pa gledajte, najveći problem u gradu je bilo konsolidiranje proračuna i vraćanje dugova, o tome znaju sve nadležne institucije, ali ja ne želim kvariti ovaj dan sa takvim pričama. Dakle, konsolidacija je izvršena, mi sad načelno imamo stabiliziran proračun. Zašto je to bitno? To je bitno da ne moramo opterećivati zapravo građane koji taj proračun pune kroz svoje poreze, kroz plaćanje poreza, sa svim onim što je potrebno za njihov uobičajen život. Šta mi trošimo? Trošimo zapravo plaćanjima kroz neiskorištene kredite i neplaćene račune prošlosti. Naravno, bilo bi lijepo da iza toga ostao neki vrtić, neka škola, neka cesta ili nešto, ali nažalost nije. Ostala je možda jedna zgrada i to nedovršena i van uporabeno. Ne želim koristiti ovu prigodu sada na takvu temu. Znate zašto? Zato što kad govorimo o tom, to je jedna tema za sebe. A bilo je jako teško vratiti se u konsolidaciju, jer svi pitaju svoje, znate. A kad si dužnik, onda moraš platiti, nema veze ko je gradonačelnik. Imam samo još jedno pitanje. Recite mi zapravo na koji način vi uspijevate osigurati dio sredstava koji je vrlo važan kod povlačenja sredstava iz europskih fondova. Znači, to nije zanemariv dio sredstava koji treba, znači, ovaj grad ili županija osigurati. Kako to vama uspijeva? Pa gledajte,
Problem je u tome što se natječemo na sve moguće fondove. Znate, imamo tim ljudi školovanih, dakle sad imamo uglavnom jako puno ekonomista, pravnika i puno onih koji su se u međuvremenu specijalizirali ove 2-3 godine i koji su zapravo usmjereni, neki su i kao novi došli, usmjereni su zapravo prema tržištima. Dakle, i na naravno na izvlačenje ono što se kaže sredstava za opće dobro i za ulaganja u infrastrukturu, jer jedina infrastruktura može, kvalitetna infrastruktura, kao i ova što smo danas otvorili pod sustav Kopno-Trogir, dakle sljedeće godine bi u siječnju trebao biti i dio podsustava na Čiovu. Dakle, to je ono što investitore jako interesira. E sad, kako uspijevamo? Pa kandidiramo se na sve, znate. Na sve se kandidiramo i imamo svoju ekipu koja to radi, koja štanca. Gledajte, sad će biti za Hrvatsku jedna rupa ova sljedeća 2013. godina, jer mi smo jedina država koja ulazi u Europsku uniju u 7. mjesecu, dakle 1.7.2013. Ne možemo koristiti predpristupne fondove, ono što smo aplicirali. Sad mi na brzinu pokušavamo aplicirati još nešto i ono što smo do sad odradili, što smo do sad ištancali, da to tako kažem, a onda ne možemo još koristiti ni strukturne, znate, zato što je to tako. Ali zato se ljudi obučavaju, dakle cijela jedna ekipa ljudi, isto tako već su sami po svojoj profesiji i zanimanju i dijelom i obučeni, ali se specijaliziraju za ovaj novi šestogodišnji ciklus strukturnih fondova. No, strukturni fondovi nama neće previše sami po sebi pomoći, jer znate, vi tamo možete za neke kapitalne projekte dobiti do 85% vrijednosti ulaganja. No, to ne znači da ćete dobiti 85% i ne znači da ih nećete morati vratiti ako pogriješite u jednom dijelu slagalice koja se zove aplikacija za neki određeni infrastrukturni projekt. Što bi značilo otprilike neki most budući o kojem ja ne želim govoriti jer je on bio magla dugi niz godina pa sam predložio drugačije rješenje nadležnom ministarstvu. Ne smijete pogriješiti količinu prometa na njemu. To vam je tako. S druge strane, ja preferiram javno-privatno partnerstvo i radimo na tome. Zato su mi jako bitni fondovi podataka i informacija od gradova prijatelja. Isto tako, promocija našeg kataloga investicija koji je zapravo kruži kroz 18 zemalja putem naših gradova prijatelja, na 18 televizija, na 18 radija i se o njemu govori. Onog trenutka kad mi to, recimo, ne znam, računalom pošaljemo, evo sad odavde, pa negdje za svaki pojedinačni projekt koji je potreban. Isto tako, evo zadnji koji su mi bili kao ljudi koji žele, a nova su članica UNESCO od 2009, a koji žele s nama ugovor, to su Kinezi iz grada Honshu, dakle na Žutom moru. Njih ima 8,7 miliona, ne biste vjerovali. Da, ne biste vjerovali, oni žele biti nama par. Ne treba, oni su bili ovdje kod mene. Došli su preko saborskog odbora za skupine prijateljstva između zemalja i ja se zahvaljujem svima koji su to omogućili, bio gradonačelnik, zamjenici, cijela ekipa koja se bavi gospodarstvom. Njih jako, jako interesira, imaju high tech tehnologiju i 15% gospodarskog rasta, ali znate u čemu je problem? S njima smo skoro 2,5 sata pričali o kvaliteti mora, zraka, otpadnih voda, sve. To njih interesira. Svi oni koji žele doći ulagati, a ovdje je Bogom dano za ulaganje, imamo i jako puno investitora, područje samo takvo, ali područje koje moramo zaštititi, koje ne smije biti otuđeno, ne smije se dogoditi neki novi Porto na 99 godina u nekakvoj ludoj koncesiji od kojeg ćemo imati samo po neku kapljicu ili neku kunu. Ne, mi moramo dobiti radna mjesta, aktivno učešće, ali naravno na tržištu svatko mora zaraditi. To je jedina priča i druge nema. Što se tiče samih kapaciteta, mi smo zapravo već kapacitirali jednim dobrim dijelom sve strukturne fondove koje bi značili za naš grad jako puno. Evo recimo
sama država je već kapacitirala kao jedini mogući investitor most kopno otok Čiovo. No ja se ne slažem osobno sa tim da je to kvalitetno rješenje. Naravno, možda bi bilo zgodno to sagledati iz kuta pristupnih cesta, jer taj most je doživio svoje katarze, pa je rastao, pa se spuštao. Kako se spuštao, tako mu je rasla cijena. Sad postoji jedna mogućnost u javno-privatnom partnerstvu, ja sam predložio ministarstvu i možda bi to bilo brže i bolje rješenje. Jer gledajte, prometna infrastruktura je preduvjet uopće za realizaciju bilo kakvih gospodarskih aktivnosti, jačih i ozbiljnih. A na samom Čiovu imate jako puno gospodarstvenika, odnosno gospodarskih subjekata koji su u vlasništvu pojedinačnih parcela na kojima bi radili nekakvu gospodarsku aktivnost. Sa nekim od njih, evo, imao sam prigodu dobiti ne samo pismo namjere, nego i osobno razgovarati, čak i predstaviti njihove programe Ministarstvu gospodarstva. No, bez obzira na to, mislim da i kroz luke nautičkog turizma, a mi ovdje na području grada imamo još mogućnosti za nekih 800 do 1000 brodova, dakle jahti, postoji mogućnost one čiste turističke industrije. Znate, nema turističkog grada koji živi samo od turizma. To ne postoji. Postoji samo turizam u korelaciji sa čistom turističkom industrijom. To vam može biti luka nautičkog turizma i ono što mi pokušavamo zajedno sa zainteresiranim investitorima na području bivše vojarne, opet preko vojarne u Divuljama, preko puta zračne luke. Dakle, tu su zainteresirani Carnival, Royal Caribbean i evo tvrtka koja je novi vlasnik Brodotrogira. Zašto? Zato što bi mogla raditi na održavanju u bilo kojem smislu servisa, a isto tako zainteresirani su i neki drugi lanci kao operatori. Kako bi se to moglo napraviti? Pa naravno iz predpristupnih fondova, ali to su izuzetno veliki projekti koji znače puno radnih mjesta za cijeli bazen. Ministarstvo gospodarstva je to dobilo od grada Trogira prije 2 godine, takav jednu ponudu, projekti, cijelu priču. Šta se događa? Događa se zapravo da se radi o projektu koji se nalazi na katastru grada Trogira, da je vojarna u veličini od 80 hektara, da je zračni koridor, da su zainteresirani investitori zainteresirani upravo zato što je bescarinska zona moguća od zračne luke do linije obale, da je infrastrukturna podloga u samoj vojarni gotova. Eto, traja dobra volja i MORH-a i Ministarstva infrastrukture, mora i prometa, i treba županijska lučka uprava kao netko ko bi bio onako, što se kaže, na ruku državnoj investiciji, ali sad imamo i agenciju za ulaganje za poticanje ulaganja na razini države za investicije veće od 10 milijuna eura, pa bi možda i po toj osnovi trebala cijela priča brže ići. Nažalost, ne ide brže. Ne ide brže. Zašto zapinje na nekakvim tijelima? Ne znam. Mi imamo isto tako ovaj potez Brigi Lokvice, za kojeg smo davno u gradskom vijeću možda već 2 godine donijeli DPU. To je jedno 150 radnih mjesta, to vam je jedna turistička zona u kojoj se može graditi hotel i predviđenje luka nautičkog turizma i sadržaji koji su vezani uz ugostiteljstvo. Naravno, zajedno sa svim tim ljudima koji su spremni uložiti, sa investitorima, dolazi ono što oni mogu donijeti, a to je osiguran promet. Kao što Karnival želi osigurati kroz svoje pismo namjere promet od 2 kruzera dnevno. Zamislite sad luku za snabdjevanje koje dajete sve od vode, goriva, do ne znam, vina od gospodina Grabovca i ne znam što sve ne, i otkupne stanice za recimo poljoprivredne proizvode u kojima bi naši poljoprivrednici mogli, maslinari, voćari i svi ostali, mogli zapravo to plasirati. Gledajte, to je jedan izvozni posao na domaćem tržištu. E sad, budući da ovo grad koji je jednim dijelom, nemojte se ljuti što će možda biti ovako malo, ne želim da zvuči bahato, ali već jednim dijelom zagazio
u evropsku komunikaciju. Mi imamo puno toga još napraviti, nismo mi idealni. Moramo se mučiti sa još mnogo čim što treba u ovom gradu napraviti. Ali je činjenica da imamo bazu, imamo ljude, imamo okvire, imamo prijatelje. A to je dobro za dobar posao. Bla, bla, bla.